Evo, ono što samo još ko Borački savez želimo poručiti da borci koji su branili Bosnu i Hercegovinu vjeruju u pravosudne institucije države, ali isto tako očekujemo i tražimo od nadležnih organa da nam omoguće i daju pravnu pomoć i podršku u ovim montiranim procesima, jer očigledno se radi o montiranim procesima prema našem kolegi kako ne bi imao aktivnosti i u Podrinju, ali isto tako i prema borcima Podrinja koji žive tamo kako bi ih zastrašili, kako bi ih natjerali da napuste svoje prijeratno mjesto življenja i mjesto gdje su se vratili da bi živjeli u cjelovitoj državi Bosni i Hercegovini. Mi poručujemo, znači samo da želimo da se ovi procesi vode pred institucijama države Bosne i Hercegovine.